Čovjek može i ne mora smatrati klimatske promjene stvarnima, ali njihov otisak vidljiv je velikim dijelom na poljoprivrednim kulturama. Pšenica, kukuruz, soja, kulture su koje se moraju nositi s uranjenom vegetacijom i sušnim sezonama. Bez pomoći čovjeka prilagodba sorti bi trajala desetljećima, no uz pomoć laboratorijske tehnike moguće je brže doći do otpornih sorti, što na Osječkom institutu nije ništa novo, ali je uvijek novi izazov. Već od početka oplemenjivačkog rada na institutu, dakle od 1931. godine pa do sada, bez obzira ko su bili oplemenjivači, voditelji dakle programa oplemenjivanja pšenice, uvijek je cilj bio stvoriti vrlo rodne sorte, dakle dobre, vrlo dobre, odlične kvalitete i da su stabilne u tim svojstvima. A to znači dakle da moraju biti otporne, ja moram reći tolerantne, prema polijeganju, prema niskim temperaturama, prema suši, umjerenoj suši, prema velikim količinama oborina, prema različitim bolestima koje su najčešće u našem okruženju, prema osipanju, proklijavanju zrna na klasu, prilagođene različitim klima, različitim, dakle, eto, možemo reći, lokacijama, odnosno područjima u tuzemstvu i inozemstvu. Kada se jednom stvori sorta s takvim odlikama, ona se primjenjuje i do 20 godina. No okolišne promjene i klima potiču struku na kontinuirano stvaranje novih sorti. Uvijek možemo kroz povijest oplemenjivanja pšenice na institutu pratiti da neke pšenice, zapravo mi smo imali, ajmo reći, takve pšenice koje su znale 10 pa i više godina biti najdominantnije u strukturi Republike Hrvatske. Sjetimo se žitarke, pa onda nakon toga srpanjke, žitarka 10 godina, srpanjka 14-15 godina, evo sad već 5 godina, to je sorta kraljica. Dakle, uvijek težimo za tim da stvorimo bolje sorte, dakle od onih postojećih, u tome za sada uspijevamo i naravno to upravo obuhvaća, dakle, da te sorte se prilagođavaju očekivanim, ajmo reći, tim klimatskim promjenama, odnosno vremenskim prilikama ili neprilikama koje su na području Hrvatske, ali isto tako u zadnje vrijeme sve bolje rezultate naš materijal pokazuje u inozemstvu i to zemlje Europske unije i one koje nisu. Što konkretno očekujete od ovog projekta i u kojem vremenu bi se to sve skupa najprije moglo uvesti u proizvodnju? Evo, kolegica doktorica Valentina Španić, ona je voditeljica toga projekta i ja sam samo jedan sudionik, član toga, i zapravo na temeljima ovoga našeg dosadašnjeg rada ona stvara, dakle, perspektabilan, možemo tako reći, taj jedan materijal i svi mi koji sudjelujemo u tome, koje bi trebale dati jedan, dakle, novi odmak što se tiče prije svega da se zadrže ova svojstva, rodnost, kakvoća i to, stabilnost, ali da recimo bolje podnose te različite vremenske neprilike iz kojih se onda rađaju različite bolesti. Sjetimo se samo prošle godine da su mnoge pšenice imale problema sa don 1, don 2 i neke zbog toga su završile kao stočna hrana i nisu mogle ići u izvoz. Dakle, stvoriti jednu sigurnu pšenicu koja će biti zdravstveno ispravnija nego do sada i koja će naći svoje tržište u inozemstvu i tuzemstvu. Upravo je predstavljen najnoviji projekt stvaranja nove sorte ozime pšenice. Takvi procesi traju dugo i do 15 godina, ali dat će najnoviji materijal s još boljim odlikama. Projekt odgovor ozime pšenice na biotičke i abiotičke stresove izazvane klimatskim promjenama. Riječ je o projektu, znači, koji je sufinanciran Europskom unijom, odnosno iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Ono što je cilj samog projekta, stvoriti nove sorte pšenice koje bi bile zdravstveno sigurnije, isto tako koje bi bile otpornije na biotičke i abiotičke stresove, što u svakom slučaju znači i povećanje prinosa i kvalitete i, kao što sam spomenula, zdravstvene ispravnosti. Kako klimatske promjene utječu na sadašnje sorte, ako je nužno, evo, mijenjati sortiment? Klimatske promjene u svakom slučaju, kao što sam spomenula, abiotičke, biotičke stresove, znači sve više zapravo na to utječu, jer primjerice, jedan abiotički stres je svakako suša, koji svake godine sve više se javlja i snižava prinose od 20 do 70%.
Isto tako biotički stresovi, primjerice poput različitih bolesti, što primjerice pšenicu najviše napadaju fuzarijska paleš klasa, zatim različite hrđe kao što su lisna, žuta, stablična i tako dalje. Znači svi ti biotički stresovi, odnosno bolesti, isto tako mogu se proširiti usred klimatskih promjena, izazvati epidemije, što opet u konačnici na kraju rezultira i smanjenjem prinosa i kvalitete. Projekt traje 3 godine, znači od prosinca 2019. do prosinca 2022. I vrijedan je preko 5.879.000 kuna. Mi se nadamo u konačnici ako dobijemo neku visoko prinosnu i kvalitetnu sortu, svakako da bi, i vjerujemo, nadamo se da će možda moći u inozemstvo. Tijekom ovoga projekta radit će se brojna križanja, bilježiti sva opažanja i to u ovom projektu po prvi puta i s najnovim tehnikama. Ono što od novina svakako koristimo, to ćemo koristiti znači metodu duplih haploida, što znači da bi se vrijeme oplemenjivanja smanjilo na pola. Osim toga, koristit će se znači inducirana suša, umjetne infekcije sa fuzarijumom i žutom hrđom. Radit ćemo imunodetekcije, što znači da će se pratiti znači da će se pratiti promjene i na razini proteina. Zatim pratit će se i ekspresije gena nekih antioksidacijskih enzima, zatim pathogen resistance gena, PP2A gena. Radit će se i antioksidacijski odgovor i hormonski odgovor zapravo u svim stresovima, i u biotičkom i abiotičkom stresu. Kad bi prve takve sorte trebale biti priznate? Pa planiramo ići u prijavu, znači, iz ovog projekta, u 3. godini projekta, a onda znači 2 godine zapravo sorte su u komisiji. Dug je to put. Dug je put zapravo, jer kao što znate, put stvaranja sorte kod nas traje od 10 do 12 godina. Iako sadašnje sorte pšenice dobro podnose čudljivu klimu, već ova blaga zima pokazuje u kojem smjeru prilike idu ovih dana na našim poljima. Nijedna godina nije ista, svaka ima neke svoje specifičnosti. Ova vegetacijska godina je zapravo takva da one pšenice koje su čak sijane i u optimalnim rokovima sjetve, a ako se radi o ovom istočnom dijelu Republike Hrvatske, one su u ovom trenutku, s obzirom da su bile iznad prosječne temperature ili prosječne u nekim mjesecima tijekom ovog dosadašnjeg razvoja, bilo je dosta i vlage, zadnje od mjeseca ima nešto manje vlage, ali one su zapravo, možemo reći, iznad prosječno razvijene. I one su, što je neobičajeno, evo kraj veljače, neke već pokazuju tendenciju prema vlatanju. To, inače, ja kad sam počeo raditi, to je davno bilo, vlatanje je bilo negdje 10.4. 15.4. Dobro, zadnjih godina to je pomjereno na recimo 15.3. 23. drugi asortiment, ali očito da su vremenske prilike tome u znatnoj mjeri doprinjene. Dakle, pšenice su u istočnom dijelu, koje su sijani u optimalnim rokovima, dosta razvijene, imaju po 3, čak 4 izboja, recimo to je negdje 10. 15. Sjetva 10. 15. Listopada. Šta bi sad trebalo zapravo napraviti? Ovo je vrijeme prve prihrane. Mi smo obično prvu prihranu davali da bi pšenica nabusala, ali one su nabusale ovdje i bez toga, ali ako očekujemo da će se za, teško reći, 15-20 dana dogoditi da pšenice pređu u višu fazu razvoja, dakle u vlatanje, kad im treba dosta hrane, dosta vode, sunca i toga, onda svakako to trenutak prije očekivanih oborina, ako to ne bude neke velike količine oborina, da se krene u tu prvu prihranu. Drugo, treba obratiti pozornost na korove. Korova je jako puno i njihova razvojna faza je takva da bi, čim se bude moglo, odgovarajućim herbicidima trebalo suzbiti i korove, a isto tako u sljedećem razvoju, to još nije vrijeme, treba će pripaziti i na razvoj bolesti, ali s obzirom na razvijenost usjeva, prije toga trebalo bi ići tamo gdje postoji opasnost od polijeganja, jer kažem da pšenice imaju, dosta su jake nabusale, dakle ono podrožnje im je dosta meko, trebalo bi ići tamo gdje, kažem, postoji opasnost od polijeganja sa regulatorima rasta koji idu u fazi busanja, neki samo idu tek u početku vlatanja. Pa pšenica je sada dosta brzo zapravo ušla u ovu fazu s obzirom na klimatske, opet reći ćemo klimatske promjene. Ono što je sada bitno u ovoj fazi, to je svakako prihrana.
i naravno zaštite pšenice. A što će se događati sad kasnije, s obzirom da je vrijeme promjenjivo, teško je zapravo iskomentirati, vrlo teško, jer je još jako dugo zapravo do klasanja pšenice. Naše pšenice, što se tiče Hrvatske, one su tu negdje oko 1/3 ili nešto manje od 1/3, jel, ali evo kažem, nakon srpanjke, evo već 5 godina imamo najraširenu sortu, to je sorta kraljica, koja je tražena ne samo kod nas, tražena u Sloveniji, tražena dakle u Bosni, tražena u Rumunjskoj, jel, u Bugarskoj. Jednostavno nismo mogli prošle jeseni opskrbiti dovoljnim količinama sve zainteresirane. Ali što je značajnije još, osim ovog što ste rekli u Hrvatskoj, mi sad zadnjih godina imamo jedan značajan izvoz preko jedne njemačke firme u Rumunjsku, ide sad i u Bugarsku, u Moldaviju i Ukrajinu.